Bratstvo. Jedna od glavnih Isusovih poruka, ona o Božjem kraljevstvu, teško se shvaća. Zbunjivala je ona i njegove učenike. Oni su mislili da je Božje kraljevstvo teokratska država s jasnim granicama, vojskom, jednim narodom i jednim vođom, očišćena od tuđinaca. Gotovo su svi očekivali da će Isus obnoviti kraljevstvo njihova oca domovine, kralja Davida. A Isus je Božje kraljevstvo mislio i ostvarivao posve drugčije. Radilo se o novom obraćenom čovjeku i prvenstveno o novim odnosima među ljudima. Isus nije spašavao samo ljude pojedinačno, nego je ozdravljao i ljudske relacije. Isus se nije uklanjao od ljudi, nego je život proživio u odnosima s pojedincima i skupinama, sa zajednicama i institucijama. Ima Isus i mnogo prekinutih odnosa, raskida i s najbližima. Puno samoće. Nije Isus bio obiteljski prorok, niti je protežirao rodbinu, niti se ikomu udvarao. Slično je bilo i s njegovim zavičajcima, Nazarećanima i sa sunarodnjacima Židovima, pogotovo narodnim i religijskim glavarima i svećenicima s kojima se Isus, zbog njihovog vjerskog licemjerja, pohlepe za novcem i vlašću, nije družio. Iako je bio poslan prvo svojima u vjeri, Isus se s puno poštovanja, sućuti i pohvala odnosio prema strancima i narodnim neprijateljima. Od svojih učenika Isus je tražio da postanu novi ljudi i izgrade nove odnose. Tražio je da ne upadnu u zavidničko nadmetanje, laži i smicalice, da ne grade odnose na sili i strahu gospodara i slugu, nego da između sebe budu jednaki u dostojanstvu i u radosnom služenju, da budu prijatelji i braća. Kad Isus govori o tome da njegovi učenici trebaju postati prijatelji, to znači da se svaki pojedinačno, svjesno i slobodno odlučuje s kime će se družiti, s kime osnovati odnos, obitelj, s kime će biti u zajednici i raditi oko istoga zadatka. No, dok se prijatelj bira, dok se prijatelj postaje odlukom vjernosti i služenja, brata sestru se ne može birati. Brat je dan, od Boga darovan, kao blagoslov ili kao prokletstvo. Isus traži od učenika da jedni drugima budu blagoslov u poštivanju, u odgovornosti i u služenju. U kontekstu Isusovih novih odnosa, poput milosrdnog Boga Oca, član bratske sestrinske zajednice najprije i najviše se brine za one bližnje koji su siromašni i obespravljeni. Ne može netko biti Isusov učenik ako ne ostvaruje nove odnose s onima koji oskudijevaju, koji su bez dostojanstva, kojima se uskraćuje sloboda i pravda ili koji su progonjeni samo zato što su drukčiji. Najveća pak novost Isusovih odnosa, ono na čemu kršćani stoje ili padaju, jest odnos prema protivnicima i neprijateljima. Doista, neizmjerno je teško osloboditi se mržnje, zavisti, nasilja i svih drugih negativnosti prema onima koje ne podnosimo ili koji nas ne podnose. Ima u nama ljudima svakakve zloće, pritajenog i javnog sadizma, radovanja nad nesrećom drugih. Ima i onog mizernog i kompleksaškoga divljenja moćnima i oholima, a omalovažavanja, čak i okrivljivanja slabih za ono za što nisu krivi. I to sve pod maskom pobožnosti i vjere. Opraštanje je najteža i najblagoslovljenija sastavnica Isusova bratstva. To što je teško ostvariti takvo bratstvo ili time što su mnogi razočarani u svijet nasilja ili u sebe zbog nebratskog, darvinističko divljeg i samo na sebe usmjerenog ponašanja, ništa ne umanjuje ideal i nužnost ostvarenja bratskih odnosa.
Zadnjih pola stoljeća se naveliko trubi da je došao kraj velikih priča, što hoće reći da je kraj velikih etičkih, religijskih i uopće humanističkih poruka koje su u stanju pokrenuti mnoge, pa i čovječanstvo na dobro. Jedna od takvih velikih priča je bratstvo. Velika je to ne samo europska, Isusova i kršćanska, nego opće ljudska priča. Taj ideal i viziju nisu zloupotrijebili samo komunisti i ljevičari, nego svi. Nju su iznevjerili Isusovi učenici kršćani. I ta izdaja je Isusu najteža. I danas izopačuju bratske odnose oni koji se smatraju vlasnicima te velike priče, a u praksi je ne ostvaruju. Odurno je sresti kršćane karikature, one koji ne vjeruju niti se trude oko bratstva među ljudima kako je to tražio Isus, nego se brinu samo za sebe, za svoju rodbinu ili svoju partiju, ili se cinično priklanjaju moćnijima i takozvanoj real politici protiv opasnosti tobože nepopravljivih fanatika. Takvi nisu Isusovi učenici, nego, kako Isus kaže, učenici onoga koji dijeli ljude, diabolosa, jer hrane mržnju, podržavaju nasilje i neprijateljstvo među braćom. Protiv bratstva među ljudima su i oni koji misle da će svojom lukavom umnošću, samo da se ne žrtvuju i ne budu prevareni, svojom hladnom proračunatošću pronaći sreću i spasenje. Isus svima nama takvima kaže da nas ne poznaje, niti s nama želi ući u odnos. Čak i ako bismo mu govorili da smo s njime jeli i pili za stolom, družili se na misi i molitvi, propovijedali o veličini njegovih riječi i života ili u njegovo ime i zloduhe izgonili, on će nas nazvati zlotvorima, a ne prijateljima i braćom. Prognat će nas daleko od sebe u pakao odnosa, u mračnu suprotnost kraljevstvu ljubavi.